da su nam mailovi već mjesecima zatrpani zahtjevima čitateljica i sve su izrazile želju kada će konačno vidjeti nju. Odlučili smo se da to bude Jelena Rozga. Osim toga, ona je zasigurno pjevačica i osoba koja zaslužuje biti na Kozmo naslovnici. M puni arene, M puni djevojačke sobe svojom glazbom, s obzirom da se jako velik broj čitateljica priprema za izlazak upravo slušajući Jelenu. I konačno djevojka koja ima puno srca ili sretno zaljubljena, sasvim sigurno su pravi izbor za naš prosinački broj. Mislim da smo mi 20 godina napravili toliko naslovnica iza mene, ali uvijek sam sanjala da budem Kozmo djevojka. I kad su mi javili da ćemo to raditi, ja sam bila presretna. I toliko sam sretna, jedva čekam da izađe taj broj i to ću čuvati i kupit ću ih u više primjera kako se slučajno kroz ove godine. Znaš, ono malo se negdje sa strane papir onako malo uništi, tako da imam, tako je, upravo to. Malo smo se poigrali sa, ajmo reći, nekim crazy horse momentima, ako smijem reći. Koristili smo neke momente rublja u kombinaciji sa kožom. Dodali smo malo čipke. Dakle, Jelena će biti seksi, ali profinjeno seksi. Odlučili smo napraviti krajem godine pravi veliki ženski parti, stoga smo angažirali cure DJ-ce koji otkrivaju savjete kako napraviti super parti, koju glazbu slušati. Zatim tu su savjeti stručnjaka kako pročitati govor njegovog tijela i postati kraljica društva i kako bi to bio novogodišnji broj da nemamo i veliki temat o najpoželjnijim poklonima ispod bora. Naravno, riječ je o igračkama, ali nije riječ o zeki na baterije. Moram ti priznat da mi je ovo jedno od najljepših snimanja ikad. A možeš misliti koliko sam ih imala i 20 godina karijere. Toliko je bilo opušteno i veselo i baš je bilo onako lijepo, s Marom nikad nije dosadno. Svima se uvijek čovjek baš lijepo nasmije i mislim da ćemo imati sjajne fotke, ali imat ćemo jedan problem, teško ćemo izabrati naslovnicu. Toliko je lijepih slika, baš sam prezadovoljna.